Jadranski sindikat udruga blokiranih i Hrvatsko udruženje agencija za naplatu potraživanja postigli su dogovor o moratoriju. To znači da se zaduženim radnicima Uljanik grupe idućih 6 mjeseci neće slati moguće ovrhe. Radi se o moratoriju na sve ovrhe koje su banke, teleoperateri, kartične kuće prenijele na agencije za naplatu otvorenih potraživanja, inače članice Hrvatske udruge agencija za naplatu potraživanja, koji će trajati sve dok obitelji ponovno ne stanu na svoje noge i financijski se oporave. Nažalost, ti radnici su već blokirani, postoji opasnost da izgube tu posljednju nekretninu koju imaju za stanovanje. I tu treba stvarno biti jako pažljiv i tu treba stvarno radnicima pomoći, pošto uglavnom te nekretnine su njima pod kreditima, banke su to dale agencijama da agencije budu te koje će naplaćivati. Evo, u dogovoru sa agencijama pokušat ćemo dogovoriti moratorij na 6 mjeseci, znači i za one radnike Uljanika i 3. maja koji su već napustili Uljanik i par mjeseci unazad, znači za svih njih skupa pokušat će se dogoditi taj moratorij u kojem znači radnicima ne bi se povećavala kamata ni glavnica, nego bi jednostavno čekalo protek tih 6 mjeseci i nastavilo se dalje naplaćivati. A ako i do kraja tog roka nešto ne iskrsne, kaže Cerovac, pokušat će se dalje tražiti neko rješenje. U ovom slučaju radnik koji dobije rješenje o ovrsi može se pozvati na ovaj dogovor.